Zorane Jovanoviću, čestitam. Ovo je povelja koja će krasti zid vjerovatno vašeg ureda ili vaše kuće. Čestitam vam. Ramović, medijska ličnost, čovjek koga pozna Srbija. Ovo je povelja o prijemu, koja će također krasiti vaš prostor. Čestitam vam u ime Akademije. Hvala vam, lepo, hvala deco što ste nam uveličili. Hvala lijepa, evo. Molimo da napravimo zajedničku fotografiju jednu, jer ovo je ipak istorijski događaj.